zadnje dvije SVS utrke za seniore i mislim da je s naše strane što se organizacije tiče evo stvarno nešto na što možemo biti ponosni. Cijela naša ekipa je to super odradila, već smo dosta ufurani i mislim da svi koji su vozili da mogu biti zadovoljni. Danas je bilo savršeno, mislim da nije moglo bolje. 2 prva mjesta trke izazovne je stvarno, dečki, konkurencija samo takva i za prave vozače čisti užitak jer smo konstantno na gasu i to je ono što nas daje nam užitak u cijelom ovom sportu. Napeto, uzbudljivo, konkurencija je bila vrh, mislim to su prvaci Hrvatske i mislim šta očekivati. Danas je bilo super, konkurencija je bila jaka kao i uvijek, uvijek su tu najbolji vozači u Hrvatskoj. Teška borba sa njima svakako u obje utrke. Pa društvo je super, ekipa iz boksa isto je super, svi su pristojni, sve pohvale svima. Što se tiče organizacije, bila je super tokom cijele sezone, evo ovo je zadnja utrka za ovu godinu i veselim se vožnjima u sljedećoj godini. Jedva čekam sve utrke i u Enduranceu, i u Sprint Cupu, i Ironu, planiram se probati u sve ubaciti. I svakako sezona je protekla glatko i zadovoljan sam jako sa stazom.